gost u studiju Radio Korčule. Podne i 20. Dragi slušatelji, malo ćemo vam oduzeti od naše današnje emisije Obiteljska trpeza vremena kad se javljate, kad zaželite vaše lipe pisme da bi najavili veliki dan za sutra. Sutra je državni blagdan i blagdan Gospe Osniga, zatim blagdan domovinske zahvalnosti, dan pobjede i veliki dan za mjesto Pupnat. Zato u eteru Radio Korčule pozdravljam predstavnike iz Pupnata, gospodina Tvrdeića iz mjesnog odbora Pupnat. Dobar dan. Dobar dan, Šore, pozdrav vama i vašim slušateljima. I gospodina Šajina ispred Viteške udruge Kompanija Pupnat. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svim slušateljicama i slušateljima Radija Korčule. Ove godine Pupnat će nam primiti sve mnogobrojne goste, prijatelje i nas domaće u novom ruhu. Pijaca na Pupnat, u Pupnatu je sređena tip-top, samo takva. E pa, kad smo već kod uređenja, gospodine Tvrdeiću, uspjeli ste i ovaj korak učiniti, imali tu još planova, što se je radilo kroz Pupnat, kroz ovo vrijeme? Pa tako je, Šore, eto, kao što ste rekli, pijaca je tip-top zabrao pri samom kraju i još je tu ostalo nešto sitno radova koji će se nastaviti i za 5. i 8. zapravo ove naše velike fešte. Svi mi znamo čemu su građene pijace i da je to mjesto koje je puno više od obične građevine, dakle to je mjesto na kojem se smijalo i pjevalo i plakalo i zapravo je srce i duša jednog takvog mjesta. I u realizaciji ovog projekta sudjelovalo je jako puno ljudi. Ja se koristim ovu priliku da se zahvalim našem gradonačelniku i gradu Korčulu i našem zamjeniku župana Jošku Cebalu, našemu Branku Bačiću, Ministarstvu regionalnog razvoja europskih fondova koje je osiguralo sredstva, izvođaču radova, našem Marku Zaranu i jednu vrijednu ekipi koja je ovo ljeto neumorno radila, a sve da bi pijaca bila popločana, projektantu našemu Otu Bariću i svima onima koji su doprinijeli u ovom velikom projektu. Zahvaljujem se i mojim mještanima koji su u srcu ove sezone imali strpljenja i ama baš nitko od njih nije prigovorio niti na buku, niti na izloženje radova. Odlično. Kako će se igrati Kompanija na ovim novim pločama? Ste već isprobali? Pa imali smo već nekoliko proba i mislimo da su baš čvrsti temelji, kamenje kvalitetan i mislim da će Kompanija biti još puno bolja nego što je proteklih godina bila u Pupnatu. Izvrsno. Očekuje se naravno kao i svake godine veliki broj ljudi, veliki broj gostija što će naravno stvoriti jednu malu gužu, jedan mali šušur, ali to sve ide skupa sa feštom. Tako je, kao i svake godine očekujemo veliki broj posjetitelja, gostiju u Pupnatu. Ove godine, prošle godine smo imali Meksikance, Marijačije, ove godine nam dolaze, u stvari već danas uplovljavaju u Pupnatsku luku s brodom grupa od 30 Nijemaca koji će također odraditi jedan dio programa u Pupnatu i tako trudimo se da svake godine polako prelazimo u jedan internacionalni događaj. Evo, trudimo se da dovodimo grupe čak i inozemstva i mislim da je program toliko kvalitetan da svak može nešto sebi pronaći. Ono što će biti za cijelu Hrvatsku u Kninu, to će biti za naš otok u Pupnatu. Dakle, nekako ste na neki način preuzeli ovu centralnu proslavu, da li namjeravate i dalje zadržati je? Pa ova proslava, mislim da ona sama po sebi bila je prirodno da dođe u Pupnat. Zna se što je Pupnat od početka, od 90. godina što je predstavljao i to je samo od sebe došlo čim je taj dan je Gospa Osniga, naša zaštitnica župe, a onda kad se dogodila veličanstvena akcija Oluja 5. i 8. to je svima bilo jasno da to mora biti u Pupnatu i ja vjerujem da će tako nastaviti se još dugi niz godina. Naravno, ovo je veliki dan i za Kompaniju, svečani nastup Kompanije, a tome prethodi sveta misa ujutro pa u 10 sati i na blagoslov predvečer u crkvi. Tako je. Ujutro program počinje u 10 sati sa svečanom misom i procesijom oko sela. Nakon mise već polako kreće prodaja vola na ražnju, znači po običaju. Tu ćemo imati jedan kratki program sa ovim našim prijateljima iz Njemačke, jedan kratki glazbeno-folklorni program i onda
fešta traje tako cijelo popodne, puno gostiju dolazi, već nas zovu i iz drugih mjesta kad možemo doći. Mnogi, mnogi ljudi uzimaju vola i nose ga doma za, za, za svoj ručak. Jeli. Tako da je to postala baš jedna tradicija i, ovaj, i dakle popodne u 19 sati kompanija ide u, u mimohod selom. Idemo do naših sudaca, Tankog i Debelog, tu se malo počastimo, nakon toga idemo u Kralja. Nakon Kralja, kod našeg svećenika, na blagoslov, u prvu u njegovu kuću gdje se malo počastimo i nakon toga u crkvu našu gdje nam on da blagoslov i nakon toga izlazimo iz crkve na pijacu i program bi trebao početi, planiramo u 21 sat. Dobro, u programu sudjeluje Kulturno-umjetničko društvo Moreška, gosti iz Njemačke, bit će nam tu i Nikša Radovanović, Radovanović kao i svake godine, što će nam odpjevati? Pa Nikša u svakom slučaju za početak pjeva himnu, a onda je kasnije po njegovom izboru par pjesama, to mi njemu prepustimo i mislim da uvijek on to radi vrlo kvalitetno. Vol nestane već okolo 9 uri, može čak i prije 8:30, kad ćete više donijeti dva vola? Pa Šore, i o tome razmišljamo, i o tome razmišljamo, pa mi se nadamo da to možda jednog dana se i tako nešto napravi, ali eto, ove godine smo se usmjerili na neke druge stvari, tako oko pijace, oko, moramo sad sve to malo prilagoditi novo uređenom prostoru i tako proširili smo i neki, neki parking gdje nam sad tu se postavljeni su šankovi, tako malo, malo sve to ide u jednom pozitivnom smjeru. Znači, može se reći da je sve spremno za sutrašnji dan. Pa tako je, sve je spremno i mi se nadamo, eto, vrijeme je, koliko vidimo, bit će super vrijeme. I eto, čekamo ljude da dođu gori i mislimo da im možemo zagarantirati, kao i svake godine, pravu zabavu, pravu feštu do zore. Ove godine idemo za početak Goran Karan, ovogodišnji pobjednik Splitskog festivala, znači da... Eto, i to je isto... Uvijek ste u top hitovima. U top trendu. Jeste, dobro. A, i mislim da je Goran, da će to biti prava stvar za uho, da je glazbenik pravi, muzičar, kvalitetan, a Lidija, znamo da je Lidija i glas i stas, tu se ne može faliti, jeli? Tako da imamo i za staro i za mlado, za se zabaviti. Dobro, onaj svečani dio programa samog otvaranja na večer, očekujete neke goste, tko će otvoriti samu večer, tko će reći dvije riči za početak, kako će to teći? Pa evo, imat ćemo sigurno gostiju, dosta gostiju. Imamo našu voditeljicu Tihanu koja ona to svake godine vrlo kvalitetno odradi, možemo reći profesionalno. Od gostiju možemo najaviti da nam dolazi predsjednik Ustavnog suda gospodin Šeparović, naš saborski zastupnik, veliki prijatelj Branko Bačić. Onda nam dolazi župan Dubrovačko-neretvanski gospodin Dobroslavić, zamjenik župana gospodin Cebalo, gradonačelnik, dolazi nam ravnatelj Lučke uprave i da sad ne nabrajam, dolazi nam dosta dragih ljudi koji su uvijek u svakom trenutku bili spremni pomoći kompaniji i mi im to ne možemo zaboraviti i uvijek ih se sjetimo na ovaj važan dan za Pupnata i za naš cijeli otok kao i za Hrvatsku. Dobro, ja vam želim mnogo uspjeha u sutrašnjoj fešti, naravno pozivam sve da svrate makar na 5 minuti ili vidi toga vola ili i svečanu izvedbu kompanije. Nemojte se ljutiti ako bude gužve, gužva je sastavni dio fešte. Dragi Pupnačani, svima vam čestitam dan Gospe od sniga i domovinske zahvalnosti i pozivam svih da dođete sutra u Pupnat, kad god stignete, dobro ste došli. Dragi gosti, srdačan pozdrav, vidimo se u Pupnatu. Hvala, vidimo se.